Dinamo Hajduk, opet derbi, možda ne nabijen atmosferom i zahtjevima kao što su bili prethodni ili pogotovo oni u naše vrijeme, ali u svakom slučaju jedna od bitnih utakmica za našu momčad, da bi pobjeda je nešto što se mora ostvariti pod mus, kako bi se eventualno nekakvim kiksom Rijeke smanjila ta prednost Rijeke i na koncu eventualno i prestigla Rijeku do kraja prvenstva. Neće biti nimalo lako, jer Rijeka se potvrđuje iz utakmice u utakmicu kao kvalitetna momčad, ali u nogometu, znate, sve je moguće. Pa onda ni 4 boda ne moraju predstavljati nekakvu veliku prednost. Jer htjeli ne htjeli, ostalo još, ja mislim, 7 kola. U 7 kola može se puno toga promijeniti i na nama je, odnosno meni očekuje da se to promijeni pozitivno na našu stranu i da dočekamo kraj prvenstva kao prvaci Hrvatske.